Dobar dan, mi smo učenice druge gimnazije u Splitu. Čitali smo roman Tragovi u vremenu autorice Rozi Kugli i željeli bismo joj postaviti nekoliko pitanja. Što vas je potaknulo na pisanje ove knjige? Ipak ste najpoznatiji kao spisateljica za mlade, a Tragovi u vremenu drugačijeg su žanra i tematiziraju povijesni razvoj knjižarstva, što je rijetka tema u književnosti. Da, upravo ste. Ova knjiga je drugačijeg žanra, obzirom da tematizira povijesni razvoj knjižarstva. A napisala sam je iz razloga, zato što od kad znam za sebe, uvijek me pratilo pitanje, imate li možda kakve veze sa knjižarom Kugli? Ili što je bio vama Stjepan Kugli? Onda sam shvatila da danas malo tko zna tko je bio Stjepan Kugli, da malo više ljudi zna da je u Ilici 30 bila knjižara mladost, ali da su rijetki oni koji si mogu predočiti značaj knjižare Kugli u hrvatskoj povijesti. Jer nema više ljudi poput akademika Ivančića, Jelčića ili Margetića koji su s puno poštovanja pričali o knjižari Kugli. I pokojni Kušan uvijek je govorio, sjećam se, ništa bez Kuglija. A Tonko Marojević također je vrlo često pričao svoje anegdote iz spomenute knjižare. A kad me život gurnuo u spisateljske vode, misao o tome da ispričam priču o čovjeku koji je ostavio tragove u mome rodnom gradu, nametnula se kao logična i doista mi je drago da sam se upustila u taj pothvat. Jer ova knjiga teži buđenju svijesti o nekim velikim, zapravo velikim malim ljudima koji su pokrenuli književne i izdavačke procese uz diskretnu poruku da bez književnosti nema kulture. Ovu knjigu sam pisala dobre 4 godine i zahvaljujem Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske, Gradu Zagrebu, Zakladi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti koji su prepoznali potencijal i financijski poduprli izdavanje kao i Muzeju Grada Zagreba na ustupljenim arhivskim fotografijama. Imamo pitanje i o knjižari Kugli. Koliko je rad jedne male knjižare značio za razvoj hrvatskog knjižarstva? Knjižara Kugli imala je ogroman utjecaj na naše knjižarstvo i kulturu. Ona je uživala status kultnog mjesta. Bilo je to omiljeno okupljalište intelektualne kreme grada i mjesto gdje ste mogli nahraniti svoje umjetničke želje najraznovrsnijim djelima, autorima, žanrovima, jer za svakoga se tu našlo ponešto. I bitno je napomenuti da svatko tko se bavi hrvatskom književnošću druge polovice 19. i prve polovice 20. stoljeća složit će se da je knjižara Kugli bila od velike važnosti ne samo za hrvatsko nakladništvo i knjižarstvo, već i za samu povijest promicanja Hrvatske u svijetu. Priča je to o mukotrpnom povijesnom usponu mjesta koje je služilo kao kulturni dnevni boravak i oplemenilo zagrebački umjetnički život, ali istovremeno i priča o tužnom padu u trenutku promjena, nemara i potpore komercijalizacije modernog društva. Kultno mjesto nekadašnjih književnih susreta, razgovora i kupnje vrijednih knjiga danas je popularna trgovina s odjećom. Stoga mi je jako drago da i akademik Pavao Pavličić u predgovoru ističe vrijednost obrade ove teme koja u nekim građanima Zagreba još uvijek budi uspomene na neko drugačije vrijeme neobilježeno konzumerizmom bez pokrića s napomenom da neki njegovi prijatelji još uvijek znaju gdje je to kod Kuglija. Zanima nas, je li roman stvarnost ili fikcija?
Koliko su informacije iz života Stjepana Kuglja i njegove obitelji točne, te je li dio knjige plod vaše mašte? Knjiga Tragovi u vremenu su zapravo romansirana povijest. Povijest zato što sam pokušala dosljedno i dokumentaristički popratiti put mladog zaljubljenika u knjige Stjepana Kuglja, sve do njegova razvoja knjiškog carstva. A romansirana jer nam povijest i dokumenti, nažalost, ne otkrivaju kakvi su ondašnji ljudi bili privatno. O čemu su sanjali, čemu su težili, čega su se bojali. Stoga sam ja iz dostupnih izvora uzela činjenice, a izmaštala sam ono što bi moglo biti. A to je bilo da je Stjepan Kugli bio topao obiteljski čovjek i vrijedan radnik koji je duboko proživljavao uspon razvoja knjige i knjižarstva u Zagrebu. Zanima nas koje poteze Stjepana Kuglija i njegove obitelji smatrate najvažnijima za razvoj čitateljske publike. Knjižara i izdavačka kuća Kugli proizvela je skoro 4000 knjiga i odgojila stotine tisuća čitatelja. Stjepan Kugli i njegovi suvremenici, njegova obitelj i njegovi poslovni partneri bili su važni i drugačiji od svojih suvremenika po tome što se nisu bojali riskirati. Kugli je osim toga dosljedno pratio trendove, iščitavao je strane knjige i časopise, a itekako je vodio računa o čitateljskoj publici. Na kraju krajeva znao je prihvatiti dobar savjet. Kad mu je njegova supruga Josipa sugerirala da objavi kuharicu Marije Kumičić, on ju je odlučio poslušati, iako su mnogi njegovi suradnici, pa čak i poslovni partner Dojč, bio skeptičan. Kuharica Marije Kumičić polučila je ogroman uspjeh. No, Kugli je bio uporan i kada je shvatio koliko su omiljeni francuski modni časopisi, časopisi o domu, o glazbi, dječji časopisi. Nije on odustajao sve dok hrvatska publika nije dobila priliku odlučiti je li pogodio u svojoj procjeni. On je svojim hrabrim i avangardnim razmišljanjem pridobio publiku i razvio joj ukus, a nije zanemarivo to što je vodio računa o čitateljskim potrebama žena i djece koje su dotad bile zapostavljene. Za kraj nas zanima kakvi su vaši osjećaji o sudbini knjižare Kugli. Koji vas osjećaj i danas obuzimaju pri pogledu na mjesto gdje je nekada stajala knjižara koja vas je inspirirala? Svoje sam osjećaje opisala u epilogu knjige i bit ću slobodna pročitati ih. Moja mladost živi u slikama, u brojnim anegdotama kojih se ponekad prisjetim, u požutjelim fotografijama, starim knjigama i ponekom nečitkom pismu, a sve manje u pričama. Ljudi koji su mogli nešto ispričati o tim davnim vremenima, polako nestaju sa scene. Moja mladost nije ni Zara, iako volim otići u taj dućan, ali ne da bih kupovala odjeću, već da sjednem na klupicu za isprobavanje cipela, zatvorim oči i prisjetim se. Osjetim miris knjiga. On se uvukao u zidove. I to će zauvijek biti Kuglijeva knjižara, barem dok smo živi mi koji je se sjećamo. Ovo je knjiga o knjigama i knjižarama, jer knjižare su one koje čine gradove metropolama, a ne blještave trgovine. Danas knjižare umiru. Umiru i knjige. Niču shopping centri. I nikada nismo mislili da će Kindle i pametni telefoni zamijeniti knjige. Došla su neka sasvim drukčija vremena. Bolja ili lošija? Ne znam. O tome neka sude budući naraštaji. Hvala.